Dobroveče, cijenjeni gledatelji. Ja se upravo nalazim ispred Bosanskog kulturnog centra u Tuzli, a moj sagovornik je večeras Armin Muzaferija. Armine, dobroveče i dobrodošao u ljepšu stranu dana televizije Slon. Dobroveče, pozdrav tebi, svim cijenjenim gledateljima RTV Slon. I drago mi da sam tu sa vama, drago mi da sam u Tuzli. Osjećam se kao uvijek lijepo, zbog lijepog društva i uvijek je neka pozitivna atmosfera u Tuzli. Armine, ti si uvijek naš drago viđen gost u Tuzli. Pa evo odmah ću te pitati, šta ima novo kod tebe? Pa kod mene uvijek neki novi stari, hvala Bogu, većinom lijepi, budući da sam evo u fazi turneja, album je zadnji izašao prije više od pola godine i evo cijelo vrijeme se radi, nastupa, putuje. Izuzev januara kada je bilo malo zatiče, mali odmor, pripreme za turneja, prva je već evo početkom februara, idemo sad za Ameriku ako Bog da, pa se zatim nastavlja turneja po Europi, po Turskoj i ova godina te kako radna i onako baš ono što sanja svaki muzičar, to je da ima mnogo nastupa i koncerta. Promocija novog albuma bila je u maju prošle godine. Kako si zadovoljan reakcijama publike? Pa prezadovoljan, s obzirom da nekako ja relaciju posebno imam sa publikom, pogotovo danas. Nije to kao nekad da je velika distanca između nekog izvođača ili publike, dakle danas i ne postoje zvijezde, nego imate uvijek komunikaciju preko društvenih mreža, preko Facebooka i slično, uvijek imate komunikaciju sa vašom publikom direktnu i uvijek možete znati šta oni očekuju od vas i šta traže. Tako da mogu slobodno reći da album je bio nekako naručen, dakle album sam je nastao kao želja publike i onoga što ljudi žele da čuju i vide kod mene. Tako da smo neku ruku i očekivali da će biti lijepo prihvaćeni. Naravno, nadala se cijela ekipa i ja i radili smo to tako i zaista je lijepo prihvaćen album. Evo kako kod nas u BiH, tako i u regiji. I to svakako daje poticaj krila onako za neke nove projekte. Mnogo je se pisalo i pričalo o albumu na turskom jeziku. Možemo li očekivati u ovoj godini? Pa to je nešto na čemu intenzivno radim. Pjesma Teško vrijeme sa zadnjeg albuma je adaptirana i na turski jezik. Jako lijepo prihvaćena u Turskoj, gdje sam ja zaista čest gost. Pogotovo tokom ljeta, gdje evo već petu godinu za redom imamo to ljetno turneje po Turskoj. I slična stvar kao i ovdje, već vidim da ljudi se dosta javljaju na Facebook i očekuju nešto da se uradi na turskom, iako ja dosta i pjevam na turskom jeziku, međutim većinom turske pjesme. Evo sad je došlo vrijeme poslije ovog malog eksperimenta sa zadnjeg albuma, uradit ćemo neke nove pjesme na turskom jeziku, ali i pjesme koje su prošle u BiH super i u regionu, poput Vulkana i Putujem. Adaptirat ćemo ih na turski, pa nadam se da će dobro proći Turskoj kako se u BiH. Da, često nastupaš u Turskoj. To je zapravo vaši fanovi mogu vidjeti na vašoj stranici. Nastup u Turskoj je bio skoro, jel tako, u azijskom dijelu Turske. Kako je bilo? Pa toga uvijek ima, evo pogotovo nekako i godina je završena, prošla sa nekoliko nastupa u Turskoj. Uvijek lijepo, dosta sličan mentalitet sa ljudima na Balkanu, što je uopće poznato. S tim da ja sam neko ko voli emotivnije pjesme i nekako sporijeg ritma, zašto me ponekad i kritikuju, ali interesantno da kod Turaka je malo drugačija disciplina, oni mogu sjediti 2 sata na koncertu i slušati, što meni itekako paše, jeli? Ali nekad i oni požele nešto da bude življe, tako da taj album koji se radi na turskom bit će tu i življi pjesama i onih emotivnijih. Evo i za kraj našeg razgovora, da nam kažeš, hoće li uskoro Armin nastupati u Tuzli, neki koncert, organizovati nešto? Pa mislim da je krajnje vrijeme, budući da smo, barem kada je u pitanju BiH ekipa, ja obišli većinu gradova, manji, ali se spremamo za veće gradove, jer treba sabrati pjesama i ponuditi zaista nešto kvalitetno, pa tako da su za ovu godinu planirani, ako bude veći koncert i u Tuzli, i u Zenci, i u Sarajevu, većim gradovima. Tuzla je prva na spisku. Hvala ti puno, Armine, za ovaj razgovor i što si dio ljepše strane dana i televizije Slon. Bila mi je čast, hvala na lijepom razgovoru i puno pozdrava za sve gledatelje.